Evo je kuća. Evo mislim da je ovdje bio crtani da je živio, ovdje su ga zvali. Znači još malo kuća od mojih rođaka, sad ćemo s drugim telefonom malo jači Katića. Sad ćemo ići gore dalje. Dobro, da ovi moji rođaci Kovačević, oni su tako ovdje stalni, tako da njima. A ovdje je živla Mara. Mi smo zvali Jezičkovići na ovicu, ovdje imali kuću. Mara i doma. Trešnja, slomlac.